upozorenje sam dobio od kolege iz susjednog smjera koji mi je uporno blicu da se nešto desilo i eto uspio sam sreća stati na nekih 50 metara prije ovog uresa. Nisam bio očevidac direktno u uresa, ali to je bilo pola minute i sve što sam ja vidio. Pokušali smo, znači, s ovome pomoću u bijelom kombiju vidilo se da je na licu mjesta mrtav, da ne možemo ništa učiniti. Eto, ubrzo je stigla policija i tako da je sve preuzela. Strašno, sve u par sekundi se desilo, tako da zapanjujući, eto. Nešto je i ja sam imao problema sa zaustavljanjem, nešto je na kolovozu bilo, neka masnoća, nešto je bilo, što je, ja sam stao jedva, eto, na par navrata sam pušto korčio da se zaustavi. Kak je vaše ime i prezime? Nizam Ribić iz firme Kuna Tuzla. Plaćanović Andro, pomoćnik načelnika postaje prometne policije Slavonski Brod. Danas u jutarnjim satima oko 2:15 sati na 154. km autoceste A3 sjevernom kolničkom traku došlo do prometne nesreće u kojoj su sudjelovali jedan skup vozila i dva teretna vozila. U toj prometnoj nesreći na mjestu toga je smrtno stradala jedna osoba, dok su tri osobe zadobile tjelesne ozljede, jedna osoba je puštena, a dvije su zadržane. Očevid na mjestu događaja provodi zamjenik općinskog državnog odvjetnika u Slavonskom Brodu uz asistenciju policijskih službenika postaje prometne policije Slavonski Brod. Po obavljanju očevida i završetku bit će poznati svi uzrok te prometne nesreće. Od nastanka prometne nesreće promet je bio zatvoren sjevernom kolničkom trakom u smjeru Zagreba, odnosno zapada, odvijao se alternativno preusmjeravan na čvoru Nova Gradiška prema čvoru Okučani. U ovim trenucima ćemo pustiti promet jednom prometnom trakom kako bi izvukli sva teretna vozila, dok su osobna vozila i autobusi već prethodno izvučeni u suprotnom smjeru da bi se... Može nagađati što je bilo, ovi vremenski uvjeti su bili... Vidjet ćemo kad završi očevid, još dalje su poduzimanje drugih radnji osim očevida, pa ćemo gdje sve kad počinjeni. Radili ste o hrvatskim državljanima ili... O strani državljanima, svi su strani državljanima, nema nijedan hrvatski.